rastanak. Djeco, poljubite tijelo oca svoga. Nema ga više. Oprostite se, kazala je majka. Dan je bio nekako drugačiji. Bila je neobična tišina. Osjetilo se olakšanje i velika praznina. Dugo je trajalo umiranje. Mjesecima. Cijelu vječnost. Dan ranije bio je posebno svečan. Trenutak ispovjedi oca fratru. Osjetio sam u prostoriji duh nebeski. Ispovjedan je rekao ono što je imao reći. Grijehe znane i neznane. Mi prisutni izdvojeni smo iz sobe ispovjedi. Nakon toga otac je zamolio za oprost nazočne i sve druge koje je uvrijedio, namjerno ili nehtijući. Slijedila je molitva prisutnih i oca. Otac je bio posebno dobre volje. Pomirio se s ljudima i Bogom. S noći na jutro otputovao je u novi dom. Zadnje riječi uputio je svoje majci. Zazvao je Lucu riječima, majko moja. Umro je najveći muškarac moga života. Umro je tata moj. 3 godine kasnije, majka je otišla k ocu. Kada neko umre, ne možeš uspostaviti dijalog s njime. Prisutno je kajanje za prešućenim. Moguće je grizodušje. Mogao sam mu reći volim te. Mogao sam mu biti bolji.